četvrtak 28.2020. Udruga Divlja liga vaterpolo konstatira da je broj prijavljenih kupališnih ekipa nedovoljan da bi se održalo međukupališno natjecanje u vaterpolu. Razlog je poznat. Interesa za Divlju ligu u Dubrovniku nema već godinama. Kupališnih momčadi praktično uopće nema. A cirkus, dakle turnire između poluprofesionalaca koji sebi pripišu naziv nekog kupališta s kojim nemaju uopće nikakve veze, takve turnire mi organizirati nećemo. Tražili su nas. Tražili su od nas da im organiziramo. Jer takav cirkus jedna druga udruga je otkazala organizirati zbog koronavirusa. Izvukla se na koronavirus. Nema kod divljoligaša takvog izvlačenja. Kod divljoligaša samo postoji gesto igra se. Kakav koronavirus? To je kao da ja sada kažem da se izlačim, da naša udruga otkazuje organizaciju zbog zagađenja mora. Naravno, zagađenje mora u Dubrovniku je daleko veći razlog za otkazivanje nego koronavirus. To ne mogu reći. I specijalno sam došao danas na Vis 2, zato jer su baš danas objavili kako je more kod Vis 2 zagađeno. I uistinu jako je malo kupača danas na Vis 2. Ali ja se neću izvlačiti na tu činjenicu kao u Dubrovniku. I Danče, i Belvi, i Porporela, i Libertas, i Sumarti, ne znam gdje sve nisu rekli. I su željeli reći, ali su propustili napisat da je more zagađeno. Ne. Mi se na tako nešto nećemo izvlačiti. Mi ćemo samo reći pošteno, otvoreno, istinito. U Dubrovniku kupališnih momčadi nema. I to je razlog nemogućnosti organiziranja međukupališnog prvenstva. Dakle, mi ništa niti odgađamo, niti otkazujemo, niti odustajemo. Mi smo otvoreni. Ako se neko javi, može se javiti uvijek, lako organizirati utakmice, to nije problem. Nema više nikakvih rokova, ali momčad mora dokazati da se većina njihovih igrača kupa na onom kupalištu koji se stupaju, kako se zovu. Do tada nema. Moglo je biti, mogao sam organizirati neke utakmice, jer bilo je prijavljenih ekipa, ali nisu ispunjeli uvjet koji je postavljen. A ta je tko se gdje kupa. To je odlučan uvjet. Primaran i, rekao bih, i jedini.